Dobro, ja ga pratim već duže vremena, on za mene nije nov. Ja upravo, budući da njegovu faraonsku dimenziju smatram vrlo zanimljivim, kao, upravo sad sam nedavno govorio o tome, kao možda nova metoda neoliberalizma da zapravo uspostavi u zemljama kao što je Makedonija, pa možda Hrvatska ili neke nove paradigme, to jest da pokaže stabilnost neoliberalnog kapitalizma, to jest njegovu vječnost, tu njegovu zapravo otvorenost i njegovu moć. Jer zapravo ulaganje u ovakve, ja bih to nazvao Knauf projekte, to znači, nekad smo to zvali Knin Gips, jer u Kninu je bila ta gipsana, tvornica gipsa, jel? Znači te gipsane, ta gipsana arhitektura, znači te štukature, barokne i to sve, to su zapravo jeftine, to je zapravo jedna jeftina pozlata nečega što bi zapravo trebalo svjedočiti da je neoliberalni kapitalizam zapravo jedino što nam preostaje. I tu bi možda trebalo tražiti i prava pitanja i prave odgovore i možda i prave načine i metodologije kako to razobličiti i iskoristiti na drugi način. Ta faraonska dimenzija je zapravo ipak samo površna. Moguće je to razobličavanje u ovoj fazi i u fazi u kojoj će biti... Pa, možda nije u ovoj fazi, ali mislim svaki proces bilo kakvog suočavanja sa laži ili sa nekom takvom, ja bih to nazvao, to je ista priča kao i ako se sjećate početkom 90-ih u Srbiji su se pojavili ti financijski lanci tipa Gazda Jezda, Dafinka, a završili smo sa Enronom u Americi. Znači, samo je pitanje gdje nešto počinje i gdje nešto završava. A ono da bi se uopće bilo što napravilo je potrebno strpljenje. Mislim, ne možete računati da ćete vi sa par umjetničkih akcija ili aktivističkih akcija spriječiti nešto iza čega stoji ogroman kapital. Tu ipak stoji ogroman kapital koji možda troši jedan svoj, reklo bi se, mali surplus da bi dokazao svoju moć i tako dalje, ali ipak stoji ogroman kapital. Prema tome vi ne možete se time boriti samo smiješkom ili ironijom ili pa čak ni, ne znam, zlatnim toaletnim izratkom na ovoj platformi kao ironiziranjem toga, jer to narod koji je upiljen u moć i bogatstvo ne shvaća. Ja uvijek pričam jednu anegdotu iz Italije, budući da sam dugo tamo radio i živio, pa kad sam pitao neke ljude, dobro, a zašto ste glasali za Berlusconija, pa on je lopov, pa da, ali možda će dati i nama da krademo. Tako da možda iza svega ovoga stoji opet ista ta ideologija, možda ćemo svi moći jednako krasti. Jer to je poruka organiziranog kapitala i organiziranog kriminala, to jest jednog te istog, a svi možemo da krademo.